Drago mi je što ste došli. Dobrodošli na otvaranje Večernjakove izložbe 30 godina hrvatske neovisnosti kroz novinsku fotografiju. Pred vama stoji ovaj mali, ali odlučni Croatia koji je u ovoj godini uspio postaviti i otvoriti čak dvije izložbe. Onu prvu veliku Hrvatska svijetu koju smo zatvorili prije 10-ak dana, ajmo tako reći, na kojoj smo imali unatoč koroni 15.000 posjetitelja. Ulazak u NATO, ulazak u Europsku uniju, na neki način je obilježilo Hrvatski zadnjih 30 godina. Ova izložba fotografija, ona svjedoči o sretnim, manje sretnim, pa i onim tužnim trenucima. Kroz tih 50, a sve ukupno oko više od 300 fotografija, Večernjakovi reporteri su na neki način stvorili jednu slikovnu kroniku jednog naroda, jedne države, jedne nacije. Ovo je zaista izložba koja priča o povijesti jednog naroda. Mi smo osmislili na vrlo jednostavan način. Imamo dvije cjeline vremenske i dvije tematske. Te dvije vremenske su naravno razdoblje rata i oslobođenja i nakon toga razdoblje, ajmo reći to tako, blagostanja, različitih kriza i ove zadnje koje sada trenutno proživljavamo, potresa i pandemija. Kroz te fotografije, naravno, ja sam sigurna da će svatko od vas imati neku koja je njemu posebno bliska i draga. Meni je naravno to ona od Pava Urbana koja naravno prikazuje Dubrovnik u trenutku zapravo kada je on od granate i poginuo na Srbiju. Svjedočili nevjerojatnih 30 godina koje generacije koje dolaze iza nas sigurno bar takvim intenzitetom neće moći svjedočiti. Još jednom zahvaljujem svima onima koji su pomogli da ova izložba ugleda svjetlo dana. Zahvaljujem HAZU koji nam je otvorio ovaj predivan prostor i zahvaljujem vama koji ste došli. I izložba je otvorena do 36. svaki dan osam nedjelje, besplatno se može pomoći. Hvala vam još. Hvala.